Stvar vjerovanja. Nije čovjek došao, nije došao njegovo pravo. Odrasla sad... punoljetna osoba. To... Koja je sad onda procedura? Od prvog presuda, da. Da li će doći kroz 2-3 mjeseca, 4? E, to, koliko... nego za dovođenje u istražni zatvor, s obzirom da je... To organ i reda odlučuje, ne mi. Dobro, ali inače procedura. Hoćete li mu savjetovati da se javi u istražni zatvor? Gospodin Miljuš, nikom neću ništa savjetovati, evo. To je sve što imam za reći. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo.